Dobaran dan poštovani gledatelji, ušli smo u Fight Week, u subotu 2. rujna očekuje nas FNC 12 spektakl u Pulskoj areni. A s kime drugom, drugim je to najaviti nego s čelnim čovjekom FNC-a Draženom Forgaćem i matchmakerom Antom Jurićem. Dečki, dobran. Bog, bog. Evo ovaj put je ipak nešto opuštenije, godinu dana smo pametniji, zreliji pa Forgi, prvo ti. Evo, prošle godine je bila ta diploma iz meteoro meteorologije toliko spominjena, ovaj put tih problema ne bi trebalo biti. Pa ne, ne osjećam tu neku pamet nakon godine dana, moram priznat, ali opuštenost da, prognoza je kako se zove dobra, pa je pa je tim lakše, puno lakše. Baš sam o tome razmišljao kad sam vozio tu prema prema hotelu, ovaj, da, da je, kako se zove, puno opuštenije zbog te dobre vremenske prognoze za subotu. Ante, ono što osim vremenske prognoze, naravno tu su i borbe, ali nije mogao proći bez toga da se nešto ne promijeni u posljednji čas. Pa nije, to uvijek ide tako, ali mislim da su nas čak ovaj put bogovi rata pomazili i nismo imali toliko otkazivanja. Imali smo one, ono, ono kru, neću reći krucijalno, ali veliko otkazivanje ovaj, borbe za titulu do 66 kila Jordana Bartona i Ronija Jasona, gdje se Barton na doslovno posljednjem sparingu uh, ozlijedio, zadobio ozljedu koja je, koja zahtijevala ovaj, kiruški zahvat kod plastičnog kirurga, tako da nije mogao nastupiti nikako. I ovaj, ali kako to obično biva, tako sam i jučer dobio poziv ovaj, iz kampa od Arsaeva da je ozlijedio leđa i da ne može doći, da ne može nastupiti. Ali smo promptnom reakcijom doveli jednog dečka iz Srbije, Mateja Simića, koji ima 1-0, koji, bi, koji će zamijeniti Arsajeva i mislim da će to biti dobra borba. Da, samo da kažemo, to je protivnik Frana Luke Đurića, ja, to Otvoriti, otvoriti večer. Da. Obojca ste sad bili u areni prije ovoga, počeo se postavljati stvari, kako vam sve izgleda na početku? Pa, klasično. Stiže šleper za šleperom, za šleperom za šleperom robe. Iznosi se cijela produkcija van, aluminij, stotine kejseva i kreće se u montažu koja će od danas potrajati praktički sve do subote. Jer je arena je specifična, ogroman je prostor da to izgleda dobro, mora ga se i napuniti onda hrpom lajta, sounda i tako dalje, tako da evo, tri dana montaže su, su krenuli. Da, osim tog lajta, sounda, produkcije, mora ga sad napuniti hrpom ljudi, tako. forgi, pa neka informacija kako teče prodaja ulaznica, da je jedno ponovimo, ponovimo, gdje se može sve kupiti. Pa prodaja ide odlično, u uh, odnosu na prošlu godinu znatno je jača, a znamo i svi da je da je prošle godine bila glavnina tih karata, zadnja dva, dva dana, mislim sad još tri dana do eventa, očekujem punu arenu svakako. E, još uvijek se karte kupuju, mogu kupiti na Eventim e, HR, svim prodajnim mjestima, njihovim e, u Hrvatskoj, također na petrol postajama i to bi bilo to što se tiče toga, e, mislim da da kažem, puna arena će biti sigurno, vrijeme će biti dobro, produkcija, što ja te rekao, će biti na nivou. Mislim da smo ove godine osam šlepera, ako se ne varam, ukupno uh, produkcija dolazi, tako da idemo, idemo prema tome da napravimo još još veći spektakl nego prošle godine, a što je bio jako težak zadatak, uh, jer je izbilja i prošle godine bila na vrhunskom nivou. Da, prošle godine tu je bila Ana Rucner, ove godine tu je Stjepan Hauser. Pa da, evo, to mislim, da ti bude misljeno, veliko iznenađenje uopće da smo to uspjeli dogovoriti, srećom Stjepan prati MMA i voli borbe, FNC, i jednostavno poklopilo se da je, da je slobodan sad kreći na svjetsku turneju, pa tako da samo otvaranje svjetski turneje će biti u areni, u puli, mislim evo, velika čast za nas kao mladu promociju, radi se zbilja o Radi se zbilja o, o, o mega, mega zvijezdi svjetskoj, kako se zove, e, tako da to će biti još jedan dodatni šlag na tortu te, te prije otvaranja glavnog dijela programa. Da, nakon toga nam slijede borbe, a ono što je zapravo i najveća stvar ovog FNC-a… Samo ako smijem dodati, što Raže nije rekao, na dan borbi od 10. ujutro je prodaja karata odmah po kraju arene. Tako da ljudi od 10. ujutro, od 9 već mogu kupiti karte. Oni koji to neće stići i Prije neće na moći napraviti na eventima, naravno. A, da se vratimo na same borbe, trebale su tu biti četiri borbe za titul, ali već si spomenuo zašto su samo tri. Koliko je bilo sad to komplicirano poslužiti, Nije ipak svaki dan da imaš tri borbe koje mogu otići na pet rundi. Nije to samo dogovaranje borbi, to je gledanje termina. Te borbe se mogu odužiti na 25 minuta i tako dalje i tako dalje pa sam si rekao imamo, imali smo četiri borbe sada imamo tri borbe za titulu o, osim toga imamo još šest borbi tako da nije, nije veliki problem tu što se toga tiče uvijek mi imamo te takozvane rezervne borbe koje ono pikiraš jer znaš da će ti neko otkazati tako da uvijek smo spremni na to a što se tiče ne znam tehničkog aspekta ili nečega to nam neće ovaj, nikakvu glavu bolju zadati što se tiče samih borbi, imamo tu i mix zapravo svega, mix domaćih regionalnih boraca, a ono možda što na uvodnom dijelu priredbe da spomenemo je borac kojeg smo dugo očekivali, sad je tu blizu smo Sloveniji, Bojan ževa Kosednar protiv Aleksandra Jankovića iz Srbije. Kako je došlo do tog meča? pa mislim šta reći o želvi kao prvo on je ono ratnik koji je prošao sva svjetska borilišta uh, janković tvrd borac uh, s njegovim timom surađujemo već dugi niz godina u biti i ovaj s obzirom da je kao što si sam rekao da je slovenija blizu bilo logično da imamo nekog slovenskog borca kog ćeš boljeg nego, nego želu apsolutnu legendu ono slovenske borilačke scene Trebalo mu je naći nekog pandan protivnika. Mislim da je, da je, tu Janković ovaj, ono, idealno rješenje trenutno. Da, obojica nisu se libila boriti nigdje po svijetu. Da. Nešto što se spominjalo po borivačkim grupama, Forgi, to bi ti možda mogao reći za neku budućnost, je taj BMF pojas koji se sad i malo aktualizira u UFC-u. U, u FNC-u ga drži Ivica Tero Trušček. Postoje li možda neka naznaka da jedan od ta dva borca napadne Ivicu za taj pojas? Pa moja je bila želja zapravo napraviti na FNC u Ljubljani kad je bila ideja da, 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 da ćemo doći tamo, a doćemo sigurno u, u jednom trenutku u Ljubljanu, najvjerojatnije iduće godine. E, bila je ideja da rade želovaj trušček. Znači to je zapravo veliko čudo da oni nisu da. dugi niz godina, ne znam koliko, već 15 godina su na sceni, valjda više, i jedan i drugi a da nisu nikad se međusobno ovaj, borili, iako su bili u istoj organizaciji. E, tako da, mislim da jedan i drugi su poznati u Sloveniji. Truček je fakat bio tamo popularan, voli ga publika, želo, ne moramo ni pričat. Mislim da bi taj njihov meč bio jako zanimljiv, međutim, tu je malo ono problem, oni su dobri i poštuju se i tako dalje, pa je tu malo oko toga zapelo, ali Vidjet ćemo kako će proći ovaj meč. Prvo želio ne bi se volio njemu stavljati neku opterećenje i tako dalje, ali volio bi malo pogurati Ruščeka i želu pa... No dobro, neko moje mišljenje je da čovjek s 40 godina rezimeom iza sebe toliko borbe, ne može imati pritisak pa da ne znam što se... Ma ne, apsolutno ne, ali nek ide korak po korak. Vidjet ćemo zapravo kako će ovaj meč proći, ko će od njih dobiti. Nije nije, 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 suluda ideja niti revanš između Jankovića i Truščaka, jer mislim da Janković od tada napravio neke dobre borbe, dobre pobjede. E, tako da vidjet ćemo zapravo što će donijeti prvo ovaj meč, u tom sam kontekstu to mislio, pa, pa ćemo vidjeti za dalje. Ali da, što se tiče tog BMF po pa ja sam mislim da su želova, da je želva taj koji, koji zaslužuje napad svakako, jer se zbilja radi o o neprikosnovenom znači borcu koji nije biro, to je opće ono što BMF pojas i predstavlja. Da, to ćemo još vidjeti naravno u subotu. Ante, ipak i prije toga i poslije toga nas očekuju neke borbe, okrenimo se na one prije. Spomenuli smo Frana Luku Đurića protiv novog protivnika, ali tu je i prvak Armagedona Andres Ramos, kojeg čeka Slovak Roman Hula. Pa možeš i nam reći nešto više o ljudima koji ne znaju Hulu Uh, pa Hula je, ono, kako da to kažem, velika nada. Makar čovjek ima 31 godinu, ono, polažu u njega velike nade. Potkovan, dobro potkovan borac. Uh, ide na izuzetnog Hrvaća Ramosa. 93 kile, mislim, taj meč mora, mora biti, ono, spektakl. Ovaj, nadam, se, nadam se izuzetno dobrom meču i, ovaj, Vidjet ćemo sve vidjet sve u subotu ne mogu sad tu previše objašnjava čovjek ima meća u karijeri ne sad baš tak da, ono. Forgi ti si spominjao da se radi o nekom sukobu stilova Ramos nam je pokazao što može u Hrvanju protiv Sibena. Hula je koliko si spomenuo više čovjek za stojku. Da Hula je bio nedavno kod nas u ATT-u e. došli su na, na treninge do nas bio je mislim dva tjedna i izuzetno simpatičan dečko, vrijedan na, na trenzima i dobar, kvalitetan borac, onako nije svakako šupelj nigdje, sve on to razumije. E, što se tiče i stojke i hrvanja, ipak više mislim da preferira bo, borbu u stojci, dok Ramos diametralno suprotna priča, on je medeljaš, hrvač na, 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 na ovoj najvišoj razini i naravno da će on pokuša što prije ući u klinč, borbu, dovesti u parter, kao što je pokazuje protiv Svibjana na Armagedonu. Klasični jedan sukob stilova, malo se vraćamo u ono vrijeme ovaj, Prajda, ono, kad smo imali Hrvača klasičnog pro protiv Stojkaša, ali Ramos je kod Zelga, trenira već neko vrijeme, naravno Zelg razumije Stojku, dobar je svakako trener za taj segment. Mislim da mu to može unaprijediti, sad koliko će Ramos to ovaj prihvatiti koliko brzo napreduje, to ćemo vidjeti uskoro zapravo u subotu. Da, ima će, možemo reći da nastupa na domaćem terenu, nastupit će pod, pod zastavom trojana, bojama trojana nazovimo to. Ante, onaj posljednji meč je zapravo ono o čemu smo dugo govorili, odnosno o čemu ste dugo govorili. Dva borca koja su nastala kao produkt FNC-a, obojca osvajači Armageddon turnira, Rusi Minev i David Travniček. To se prije spominjao, kad će se početi spajati osvojači Armageddon turnira, evo sad imamo tu priliku vidjeti što je to FNC postavio na noge. Da. I izuzetno isto zanimljivo iz aspekta što su obojica neporaženi. Obojica imaju 2-0, opet sukob stilova. I definitivno jedan od mečeva kojima se najviše veselim na ovom kardu uz Andrišaka i Vitasovića. To mi je možda i najdraži, najdraži meč na kardu. Ovaj... Svi smo vidjeli i zadnji put je Minev, neću reći, podbacio. Očekivala se ona brza završnica s njegove stvari protiv, nazovimo, anonimnog Mađara. Sigurno da sad dolazi motiviran ovaj, da, da, ispere taj gora kokus te prošle pobjede koja je ono bila takva kakva je. A o Travničeku šta reći? Ono, vidjeli ste svi kakav je borac, atraktivan, ide po završnicu. Isto tako da mislim da nas čeka izuzetno uh, zanimljiv meč. Da, obojca su i zanimljivi izvan uh, samo kaveza. Od travničeka vjerojatno možemo očekivati neke ružičaste krafne ili nešto na vaganju. Da. što In je do sad političe, bilo običaj. Ne znam, ne znao. Pa nisam znao, ali Rus je nešto u tim vodama, nazovimo to u Bugarskoj. Ne nosi bez veze nadimak Baba mi Jaga. Mislim da nije u policijski. U nekim malo dubljima, zovimo to tako. Ne, ne Rus je izuzetno simpatičan dečko. Ovako kad kad gledaš, ono nastup sam i kad uđe u taj fokus, ne samo i na meč, već i na trenzima i na sparenzima pred meč, totalno je drugačije nego kad je izvan, izvan kampa za borbu. Sad kad je u kampu za borbu, ima taj fokus, ima naš, izgleda onako dosta ozbiljno, mogli bi reći čak i pomalo zastrašujuće pa sam ja iz neke zezancije ga nazvao baba jaga kao da, da je ono baba roga ali, ali definitivno radi se o strašnom kvalitetnom borcu evo kod nas je na pripremama tim završnim i e, radi naporno radi predano e, to je borac koji nikad neće reći da mu je previše prejako nego će tražiti da što teži trening da mu se ubaci recimo tren kondicije, airbike koji je zbilja ono, niko ne voli taj dio, kad si ono totalno mrtav, on kaže jel može airbike, to me fakat ono zabije, jel mogu još to zadnjih ono minutu, znači čovjek ono traži teži, teži put na trenizima i tu možeš prepoznat već karakter, osobnost, takav i u borbi, znači njega slomit u borbi nimalo neće biti lako nikome, a Tranović će, će to svakako pokušati, to je borac koji ide napred, koji, koji, je, koji je stalno blizu te pokušava biti, stalno, stalno traži kontakt, udarce i mislim da ne može biti loš meč. Jednostavno ne vidim način da taj meč bude loš i razbilja, razbilja jedva čekam vidjeti. Da, veseli stvarno taj meč i naravno čestitke I još s druge strane što je, evo, što si rekao, produkt FNC-a, jedan i drugi borac, sam pričao negdje, sad da si ti stavio Rusija, Bugara i eh, ovoga, Travničeka iz Austrije kod nas na prvi puta, ne bi bilo toliko, toliko zanimljivo, bez obzira što su to atraktivni borci, ali kad ih je publika već upozna kroz Armagedonu ligu pa i kroz FNC, jednostavno je sad taj meč eh, već na 2-0, oni su izuzetno napeti publici, zanimljivi, puno ljudi to jedva čeka. Tako da to je velika pobjeda i te naše vizije kako gradimo FNC kao organizaciju, borce i mislim da je to jedna velika pobjeda cijele te naše priče. Da, i možemo i nastaviti zapravo samo s tim produktima FNC-a. Tu je Demahmet Sinani iz Kosova. Da. Ante koliko smo mogli čuti bio da Mahmed Sinani nije borac tko je poželjan ima dva nula, to je ona možda priča da se vratimo i na Bojkovića i od prije, dečko ima dva nula, tek je na svojem početku, a već mnogi čim čuju s kim bi se trebali boriti. Hvala lijepa, idemo dalje. Je, je. Još jedna od tih baba roga mm. forgi. Da. Ovaj, da, nije, nije, nije lako mu naći protivnika. To sam već spominjao, kad smo bili u podcastu, ne znam, imam grupu od 50-60 raznoraznih menadžera, pa pustim jest za koga tražim protivnika. Od 50-60 možda 1-2 se jave, mogu bi ja imat nekog. Već je na zlom glasu, mislim i s razlogom, pokazuje kod nas u Kavezu šta može i zna. Uh, vidjet ćemo. Kapone je da ima negativan skor, 3-4. Puno veće iskustvo, tvrd borac i mislim u ovom trenu jedan dobar test za Sinanija. Pa da, ono, samo još mala digresija, pošto je on mene u onom trenutku ispravio za karte, mislim, s pravom, dodao zapravo rečenje, sad ću ja njemu dodati isto. Vratiš e, Poanta je tome da kad e, sad završi recimo Pula, mi ćemo idućih tjedan 2, Ante će dobivati od tih svih 40-50 menadžera, oni će slati svoje borce, nudit borce, nudit borcu 70 kila, ili 77 e, masovno. I sad kad ti tražiš borca za Bojković ili neke te naše produkte u istim tim kategorijama, odjednom nemaju nikog. A prije toga su ti slali od njih 50, 80% njih ima borca u tim kategorijama. Znači, nije da nemaju borce, nego jednostavno ne daju borce na određene borce koji su već u FNC-u, nego bi oni, naravno, nekakav lakši put za njih, što je razumljivo, ne, nije to ništa, jasno. nema tu ljutnje, ali za one budžete s kojima mi raspolažemo, mi ćemo naravno uvijek naći borca po mjeri e, njima, ali ne lako. Ne lako, a bez budžeta je to praktički nemoguće jer niko više ne želi izaći za neki neozbiljno novac s njima, bez obzira što su tek počeli. Tako da. Da, tako da sami sebi ponekad radimo medvjeđu uslugu s tim što stvaramo dobre i kvalitetne borce, atraktivne, ali bez toga mislim da nema napretka ni promocije, ni sportu, ni ničima. Jednostavno moramo napraviti Nove, nove, ajmo reći zvijezde, mislim, lič, to mi je malo nak, izraz koji nešto baš ne volim, ali, ali da, zvijezde, zapravo to oni moraju biti popularni, oni moraju biti prije svega dobri borci, on, njih, oni moraju privući publiku. I jednostavno to je ono, to je taj sveti gral za kojim svaka promocija svijeta zapravo traga da napravi za sebe e, borca koji će privući interes publike. Znači, taj isti borac ne mora ništa značit u Poljskoj ili u Češkoj, o, ali za naše tržište će biti zanimljiv. Ista stvar je i obratno. Dok ne dođeš na neku globalnu razinu, pa ono, dok si McGregor, ali daleki put do toga. Pa da, zato sam i htio reći da treba čistitati Rusiju i Davidoj, zapravo imaju 2-0, znači neko mora dobiti tu jedinicu, a ni jedan ni drugi sigurno nisu htjeli, mislim nisu htjeli toliko jakog protivnika u ovom trenutku, nisu morali uzeti na to... Su... Pa, mislim, nisu morali uzeti, ali ne bi dobili priliku, znaš, da, da, se bore. Jednostavno, mi gradimo promociju, e, niko neće biti bačen ono, pod, pod, pod vlak, ono, pod kotače, ali ćeš dobiti uvijek ravnomjernog protivnika, anti to radi savršeno, da dozira uvijek da to bude podjednako, e sad, naš. možeš dobiti na početku možda neki lakši meč, ako... Ako, ako, ako si tek krenuo i ušao kroz Armageddon i to, ali na FNC-u mislim da je to prošlo vrijeme, pogotovo 2024. godina po meni će biti, mislim, praktički roster je sve, sve bolji, sve teže, zato ćemo te Armageddon turnire sad raditi upravo za te nadolazeće borce koji su već profesionalci, a nisu još na, niv na nivou FNC-a, a puno ima takvih, da ne bi dečke odmah prerano slali na prejake protivnike, jer jednostavno FNC je sad već na nivou da nije jednostavno nije jednostavno se boriti mlađim borcima. Nikome, a pogotovo nekog koji te je tek krenuo. Da, jedan od onih koji zapravo nije imao laganog protivnika, ako pogledam, dosta natrag kroz cijeli Armageddon, pa sve do danas je svakako bivši prvak Daniel Bažant, kojeg čeka ništa manje lagan protivnik, odnosno rekao bi dosta opasan protivnik. Spominjalo se da neće uopće raditi pulu odmah nakon tečkog knockouta protiv Bartona, ali Ante, evo, došlo je do toga da ćemo Daniela gledati u areni. Je, bilo je to u najavama, ali pauzirao je dečko dva mjeseca kroz konzultacije sa doktorima, konzultacije sa trenerima, sa, sa Zelgom. Uh, njegova želja je ono neosporiva, molio je praktički da bude na ovom kardu dobro sam dobro sam dajte borbu ovaj, moram se borit ono isto prošla znate svi kako je prošla završila zadnja borba i ovaj, želi čim prije uć ući u ring a ovaj pardon kavez a nema bolje prilike onda od pulske arene i njegov, njegovog grada i domaće publike da protivnik mu svakako neće biti ovak čovjek koji dolazi iz tima u kojem trenira i tarijeva vasov kojeg smo vidjeli već dva puta na FNC-u na amaterskom turniru što sve može napraviti. Dečko ima tek 22 godine, a iza sebe ima već 14 profesionalnih borbi ako se ne varam. Pa da, mlad borac, već sad iskusan borac, njega zbilja ne, ne štede što se tiče broja borbi, a ni kvalitete protivnika, ali pokazuje protiv sičaje da je taj put možda ovaj, težak i rizičan, jer te skupljaš možda neke poraze s tim da neke poraze on nije zaslužio. Gledao sam neke mečeve gdje je zbilja onak zaslužio pobjedu, ali uvijek se bori vani uglavnom. Pa čovjek je nastupao u Bellatoru, ima 22 godine. Pa je, da, ali ono, gledao sam neke meče u nekim drugim državama gdje je ono, malo ipak se navlači za domaće vidno. Tako da taj borac je puno kvalitetniji nego što bih rekao njegov skor, što je pokazao protiv Sičaje, gdje je bilo zbilja ono, jako, jako kvalitetan meč i on kao takav. Tako da mislim da ima svoje šanse protiv Bažanta. Bažant je onako tu, ipak je to njegova organizacija, ipak je on tu bio prvak. Ipak je sad, znam koliko je on ovaj, prgav, onako. On sad želi pokazati da je ono bila samo samo loša epizoda i da će ova epizoda biti sasvim drugom tonu i mislim da će dati sve od sebe da, ovaj, da se vrati na, na, na pravi put, na put pobjede i to je to, zato je tražio toliko brzo taj meč i, i želi ga i vidit ćemo, bit će to zanimljivo. Da, on, on ima pritisak na leđama nakon dva poraza. Da, A, ali ovaj... Ali naravno, i je sad u UFC-u, sve poraze koje ima u zadnje vrijeme, to su... Ma gle, Bažant je zbilja ba, kvalitetan, to, to se vidi po meču recimo u KSV, gdje je on pružio Strašan meč tamo. Protiv Ruhale koji je napao pojas. Znači, znači meč koji je Bažan već. praktički bio je na korak da uzme pobjedu, malo je fallo, a došao je tamo na short notice, još puno neiskusniji, puno možda i prerano. Znači je tek bio u tak, tako, znači sad kad je za redu tu pobjede u FNC-u, opet na short notice uh, u Cage Warriors, protiv lika koji je sad u UFC, znači jednostavno on je tu stalno negdje, negdje blizu, tako dakle, da mislim da možda ovaj sad pokušaj, ovaj ciklus će ga dovesti tamo gdje želi. Da, i sam je spomenuo da su doživjeli tu neku renesansu, ajde nazovemo spuštanje u, u Areni Zagreb. Vidjet ćemo što mogu u Areni pua Ante, eh, samo da spomenem publici, prvi meč eh, glavnog dijela večeri su Željva i Janković. Zabravio sam da se, da se pomicali mečevi, ali da krenemo na mečeve za titul. Eh, on očekivao se jednostavno, sam, sami su se nametali, obojice imaju dvije pobjede u FNC-u. Nikola Joksović i Marko Kisić, dobit ćemo prvaka i u Velter kategoriji. Pa da, bilo je vrijeme da ovaj, realiziramo tu borbu za, za pojas u velteru. ko što sam rekao, nametnuli su se jedan i drugi pobjedama. O, očekujem jedan iznimno taktički meč, taktički odrađeni s jedne i s druge, s druge strane zanimljiv, zanimljiv za publiku koji bi po meni čak mogao otići ovaj, na, na, odluku ono, svih pet rundi. Dakle, evo smo svih pet rundi, to sam razmišljao danas kad sam gledao u Zaboku, zapravo jedini put ako se ne varam su Jason i Bažant. Po da. meni prašen. najbolji meč u organizaciji Dragana, pet rundi. Da. Da. I Oksović i Kisić iznimno izdržljivi, tako da taktičari jedan i drugi kad smo kod taktike, jednom je u kutu Nimanje Milošević, drugo čak je Čak Videl iz Austrije, ne znam kako se gospodin zove, ali ište. <laughs> pa da, mislim, oni mi su čak, surađ, su čak surađivali da se znaju oni dobro i treneri i borci, tako da, ali nema, mislim, ovaj sport nema šta tu, kad si na vrhu, dođeš na vrhu organizacije, sad jednostavno moraš se, želiš pojas, želiš napredovat, želiš se dići u karijeri, Treba, treba, treba i to, taj dio, ono, ta neka zajednička treniranja i to treba staviti po strani, odraditi meč. Premalo smo mi tržište, tu svako sa svakim trenira. Damn. I Laš OKTAGON, ljudi treniraju u istoj dvorani, bore se u ATT-u na Floridi, često slučaj, jer imaš tamo 60, možda nije 60 UFC boraca, a možda je ponekad na trenzima ovaj, u istoj dvorani iz iste kategorije, pa se desi slučaj da se bore, pogotovo često budu ove teškaši, ima puno teškaša u ATT-u, a, a malo ih ima općenito, pa se često nađu međusobno, ali to je tako, mislim, jednostavno sport odradiš i idemo dalje, ono, ne, ne, nema tu neke... neke ljudi. Ja, dobro, imali smo već i kod nas na finalu Armagedona na 8-4 malo drugačija situacija Mahmić i uh, u, da. sad u sutinskim vremima. Da protiv Davida, ali oni su otišli svaki, svaki svojim putem, da. a mi se vratimo našim putem u pulu 93 kg međ za titulu, također primjerni prvak, očekivano Matej Batinić. Koliko je bilo teško naći samog protivnika, a sad znamo da je tu, evo to je bar sigurno. Da, ovaj, nezahvalno je u svakom slučaju, to je kategorija koji 8-4, jako malo boraca ima na raspolaganju, općenito ono kako u Europi, a tako i u svijetu i u svakoj organizaciji je taj roster tanak. Tako i kod nas, ali mislim da smo našli jedno dobro rješenje u vidu Kebdejeva, neporaženog borca iz Rusije ovaj, i Batinića koji je, ako se ne varam, tri pobjede skupio kod nas i stvarno je zaslužio taj meć za titulu. I ovaj, će isto zanimljiv meč jer Mateovo najjače oružje hrvanje kebdev je ovaj tu potkovan iznimno a svi čekamo da on kako je izel rekao nedavno da pokaže tvoj, svoj savate u mječe i a čovjek je svjetski prvak savate boksova. tako je tako da očekujem tu, tu ovaj bljesak ovaj neki od Matea kebdev je već u Zagrebu od ponedjeljka trenira je tamo trenira je s Erslanom Erslan kaže da se radi o iznimno kvalitetnom borcu. Radi stojku odlično, radi hrvanje, parter, znači u svim segmentima izbilja. Što je očekivano, znači ne može biti neporaženi Dagestanac 8-0, a da je, da je loš svakako je dobar, kvalitetan. Ali to i mora biti takav test u ovom trenutku, meče za titulu, Matej je sazrio kao borac definitivno. Ovaj zadnji meč protiv Ukrajinca je pokazao da veliki napredak, znači da mu je zapravo taj ring rast, u ovom slučaju cage rast je bio problem. One prve meće vidjelo se ten, ovaj nesigurnost, ali u ovom zadnjem meću protiv vrlo neugodnog protivnika koji je ispao onako na kraju u areni m, bezazlen, a to svakako nije, jer imamo informacije iz, iz dvorana gdje je trenirao da se radi o vrlo, vrlo neugodnom borcu koji voli, e, što kaže, nasilje, Voli biti prljav što je malo i pokazao protiv Batenića, no, takve stvari, sve znači traži načine za pobjedu. Ali Mate ga je anulirao, riješio ga je vrlo efektno. E, ono jedno od boljih kušenja koje sam vidio, zapravo. Da, da onako baš lijepo ispalo na kraju, ali Evo, to je to, sad imaš tri pobjede, vratili smo te na pravi put što bi rekli i dobio je sad priliku, mislim da bi pobjedom protiv ovog protivnika Hebdeva. E, onda su otvorena sva vrata naravno i kod nas za još neke bolje solucije, ali naravno i za najveće promocije, a nema puno većih od nas osim šta ja znam možda KSV u Europi. Eventualno Oktagon u nekim varijantama i naravno Amerika PFL, zašto ne UFC pop, tako dalje. Dobro, 93 Jer, kategorija. Ali kažem, koje su kažem potrebuje. da, da. Šta je rekao Ante, tu je uvijek, uvijek, je potražnja velika. Kvalitetan borac, to bi bile četiri pobjede u nizu, mislim da mu otvara jako puno vrata. Da, ono što svakako moramo spomenuti, i sam Mate je spomenuo, a nadamo se da će se i obištiniti, da bi mu u kutu trebao biti veliki Mirko Krokap Filipović. To je svakako još jedan korak dalje za organizaciju, ali velika motivacija za njega, kad neko s koga si odrastao a je sad iza tebe zapravo. Pa da, on nastupa već u, za Krok Cup team i u Areni Zagreb je nastupio pod Krok Cup timom. Mirko je tad isto bio pristan za duše u prvom redu, nije bio u samom kutu, ali on, nisam to gledao intervju, ali ako je to izjavi, vjerojatno onda mu je Mirko obećao da će se pojaviti u, u kutu, što će biti velika motivacija, vjerujem za Mateja, bilo bi svakome. Svi znamo koliko antideli, znači kad Mirko bude u kutu, jednostavno da, on je idol, većina nas je krenula, Mate isto, onako iz te neke generacije od prije, kad je još Mirko Zbilja bio svima, tad koji smo trenirali bio, ono, ajmo reći uzor, puno ljudi je zbog njega krenulo u taj sport i naravno da ti je onda motivacija i ne, ne ako ne smiješ izgubiti, ako ti je ono kutu, dađeš možda i više od sebe i daći te neku sigurnost, tako da bilo bi dobro da, da Mirko podrži mate. Mateja. ne smiješ izgubiti, doćeš ti Mirko pa na nasip i to. Kako, da, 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 ide, ide. malo dva oka za plaknje ako izgubiš, tako da, da, ali ne, mislim, šal na stranu, mislim da je, da bi to bila velika motivacija za, za Mate, a dodatna i, i radujemo se, evo, svi to meču i to je to. A ono što nas čeka je sam šećer, kraj večeri, čestitke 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 ante na tom meču stvarno meč kojeg se ne bi posramio je najveće svjetske mogu reći europske organizacije sigurno ivan vitasović protiv miha andrišaka spominjao se šota berslimize već sad znamo privatni razlozi šota nije mogao ali onda se pojavio protivnik koji stvarno ne treba ga se previše predstavljati da velik, velik test za, za vitasovića ovaj, koji nije bio u kavezu godinu dana, koji nastupa pred domaćom publikom, koji mora obraniti pojas. Mislim, s jedne strane je to vjerojatno pritisak, s druge strane je to velika motivacija, a najviše od svega je ovo ime koje stoji preko puta. Top svjetski, top europski definitivno teškaš, a i u svjetskim razmjerima isto tako. E, vidjet ćemo, to je meč kojim se ja osobno apsolutno najviše veselim i ovaj... Ne znam, vidim tu Vitasoviću u priliku i to kako, ako to malo odvuče u dublje vode, jer smo vidjeli da Mihal se, se, ne snalazi baš. Da, ispuca se u prve Zna se, da, zna se ispuca, sad ovisi ne, s kakvom će taktikom doći. A možda... pa tu nam je maestro te taktike, Darka Stojšića. E, pa tu je, da, glavni, glavni odgovor je onog majestralnog nastupa Darka Stošića protiv Mihala, pa tako možda je bolje da Forgi ovaj kaže. Pa misli, gledaj, sve, sve, sve možda ti pametovat, ovaj, on, nije, nije isti ti borca eh, Darko, odnosu na eh, Ivana. Također drugči je Andrišak, eh, sada vjerujem nego što je bio tad. Eh, njemu je tad bio veliki pritisak jer je ta pobjeda da je dobio od Stošića išao bi UFC. Znači, to mu je bio zadnji meč pod KSV-om imao je na stolu UFC ugovor, znači samo moraš dobit Stošića, i mislim samo, da, malo, onak. <laughs> samo, mislim, samo da, moraš dobit Stošića. Nažalost njegovu, na našu sreću naravno, on to nije uspio napraviti i, i ovaj, upravo se to desilo, znači prvu rundu on je bio onako dominantan, probao je sve, da, ali Darko je tvrd, znači Darko je taj tip borca gdje je teško njemu probiti taj gard samo tako. I on se možda tu ispucati, Druga, treća runda čisto Darkova i, i otišlo je na loše za ovoga Andrišaka. Ali vidjet ćemo koliko Ivan. Po meni Ivan treba drugčije od Darka tu pristupiti. Treba više kretanjem ga možda izmarat. Ne bi sad se volio previše miješat Zeljku u taktiku. Ali on, ono kako ja to vidim ne bi smio stajat pred ovim Andrišakom prvo za što ovaj jako strašno udara što mi je i darko rekao e, nije toliko strašno ko neki drugi još teškaši koji su još na većem nivou koje je darko isprobali udara jako e, a drugo ići će na Hrvanje, najvjerojatnije što je da, da, će da tako da mislim da, da ne bi trebao stajat darko, dra, darko ima strahovito dobru obranu od ovaj rušenja to jako teško ga je srušit e, nižje, niže težište od, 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 od vitasovića i mislim da bi, a Ivan se dobro kreće i kondicija ima za osam rundi, sigurno. Baš je uvijek ono spreman i ja sam naravno gledao i sparinge Vitasovića i Stošića, pa još tu dublje neke stvari mogu izanalizirati, ali da, mislim da je ključ u kretanju, u izbjegavanju tih blitz napada koje će Andrišak imat prvu, drugu rundu i ono što dalje idemo, a imaš još i treću, i četvrtu, i petu, tu mislim da dionice Vitasovića raz, značajno rastu i mislim da bi u tom smjeru trebali gledati. Već smo tri puta zapravo to vidio Vitasovića na leđima i protiv Halonena i protiv Žeronima, pro, odnosno i protiv Thompsona i protiv Žeronima. Iz leđnih pozicija se uspio dići ili preokrenuti i na kraju završiti meč. Tako da ništa strana. Ma ne, mislim... Ne kažem da će on uspjeti rušiti Vitasovića, ovaj, eh, Andrišak Šakal će probati. Naravno da mu biti lakše kad bi Vitasović bio statičan ili išao siliti na nekakve razmjene, da je tu lakše ona, situacija zarušiti za Rušić, za Andrišaka. I je dovoljno taktičan, ne, ono što uvijek kažem, pun, puno je bolji trener od taktici nego što je bio borac taktičar. Kao borac je volio krenut pun gas od početka, kao trener eh, voli, voli eh, da njegovi borci rade upravo kretanja, upravo puno finti, fejkova, ulaz-izlaz, klackalica i to rade super i mislim da na taj način može Vitasović napraviti probleme Andrišaku. Ono što je tu bitno, još reći da Zbilja taj meč je čudo što je uopće dogovoren. Andrišak je zapravo pod ugovorom s OKTAGONom i ovim mislim uvijek moram, moram se zahvaliti Zbilja OKTAGONu što se nam tu izašli u susret uh, i dozvolili taj meč. Bilo je tu nekih nejasnoća po pitanju menadžmenta i tako dalje. Nijednom e, trenutku nismo znali da je zapravo Andrišak pod ekskluzivnim ugovorom s Oktagonom, ali evo s tim nekim pregovorima, dogovorima i dobrim odnosima s Oktagonom i budućom suradnjom smo naravno dogovorili da se taj meč desi i evo, sreća za fanove, sreća za FNC. E, naravno, mi želimo da naš prvak se pokaže što bolji i da da sve od sebe i ima naravno svoje šanse i svi vjerujemo da će to biti jedan jako dobar meč i da će pojas ostati tu gdje treba. Da, to ćemo vidjeti u subotu 2. rujna. Sam event počinje u 20 sati, ali Anta i prije samog eventa ovaj tjedan nas očekuju još neke stvari, pa možda da odmah i pozovemo. Da, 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 Na Zlatnim vratima ćemo sutra održati jedan promotivni događaj na koji su apsolutno svi pozvani. Sutra će biti objavljeno i u, u, u glasu Istre, prva trojica koji donesu glas Istre dobit će ulaznicu za, za event. Sutra je četvrtak, ne znam kad će ovo ići van, samo da kažemo ljudima kojim se da ne radi. <laughs> da, znači četvrtak, u petak imamo, imamo vagu za medije na Augustovom hramu kao i prošle godine, taj ambijent je onog, kao i pulska arena, nešto, nešto ovaj, stvarno nestvarno, tako da preporučam svima da dođu pogledat, pogotovo onaj dio gdje se borci ovaj, sučeljavaju licem u lice prije, prije, borbe. A na dan eventa, kao i prošle godine, ispred, ispred arene ćemo imati našu fan zonu gdje će ljudi moći doći kupiti FNC merchandise, družit se sa borcima, to imamo isto u planu, neko možda i potpisivanje. Trebao bi tu biti i Darko Stošić, ako se ne varam. Da, znači imat ćemo ovaj, fan zonu za, za, za našu, na, naše navijače, našu publiku. E, otprilike mislim da u 18 sati bit će sve objavljeno na našim društvenim mrežama, ali u 18 sati na dan eventu otprilike će biti e, fotografiranje, druženje sa borcima, slikanje s pojasem, osiguranje, kruška za udaranje, sve ona priča koja je bila i lani još neke ovaj, dodatne aktivnosti, dijelit će se neke nagrade, majice pokloni najboljim udaračima. udaračima. Znači hambi je majice, rodne ne odustaje. Da, da, da. Kako se zove, Darko Stošić je ovdje, još neki borci, FNC borci koji nastupaju će isto u jednom trenutku izaći tamo tako da pozivamo sve što veći broj da dođe prije eventa tamo da se podruže sa ekipom i kako se zove, idemo to odraditi. Nije nam prvi puta i bit će to sve, sve kako treba. Trebao bi biti, evo, hvala vam na večerašnjem današnjom, kako god vam više paše gostovanju, još samo da spomenemo gledateljima oni koji neće moći biti u mogućnosti prisustvovati u živo događaju sve će moći pratiti putem naravno live streaminga, najpametnije je da, ođete, da otiđete na FNC TV a od tamo ćete se preusmjeriti, ovisno u kojoj ste zemlji na kojim stranicama možete točno gledati, da li na voju hrvatskom, slovenskom ili na samom FNC TV -u. i to je to hvala vam svima na pažnji. Vidimo se u areni.